Mi nastavljamo, danas imamo dvije objave. Jedna je kraća, jedna je kratka. I taman, da vas podsjetim, Jakob Lorber je primao 24 godine u pero. I to je zapisivao i to je objava za svijet. Objava 8909 čiste istine kaže da je on uistinu ostavio svijetu vrstu znanja ili tip kvalitetu znanja koja ga čini najvećim vidjeocem i prorokom. Točka. E sad, iza tih objava se krije jedna zanimljivost, a to je da čovjek čuje Božji glas, da mu je toliko blizu da s njim komunicira neprestano i doznajemo naravno i kroz objave, knjižica broj 24, prve dvije objave, da je to bilo izvorno stanje. Boga nisu mogli vidjeti jer prebiva u nepristupačnom moru svjetla, 1 Timoteju 6.16, ali su ga mogli čuti. On je odjekivao njima. To nije samo zvuk, to je vibracija ljubavi. I to kad dotiče dušu, to je najveće blaženstvo. I mi smo pali iz tog stanja, ovo stanje, ne samo da ga ne čujemo u sebi, ne čujemo ga ni u drugima. Kad nam viču na uši. Ne čujemo ga ni u Svetom pismu, ne spoznajemo da je to istina. I ne samo to, nego kad ga netko čuje, mislimo da je od vraga. Znate. I onda naravno takvim ljudima moraš vikat. I onda on je pitao što vičeš. Očito nisu nikad bili roditelji, jel tako? I što napraviti kad te ne čuje u životnoj opasnosti? Kenneth Hagin daje sljedeću sliku kad je on mora vikat na neku ženu koja je skrenula i bila bi izgubila isiljenje i onda je počeo vikat i vidio da crkva u kojoj je bio gost nije shvatila i sad je morao staviti na pauzu i radi sa crkvom jer ako je crkva u otporu onda je još gori problem i onda on njima rekao zamislite da me pita čovjek u nekom gradu u kojem se prvi put nalazi a ja sam domaći prolaznik i pita me gdje je put za to i to mjesto. Ja mu kažem tamo pa skreneš lijevo. I ja ga vidim kako odlazi, hvala, i odlazi i onda ide tamo i skrene desno. I sad je već daleko, ja moram vikat za njim. E tako i ona. Ne ide putem, izgubit će isciljenje. I vi koji znate Sveto pismo, koji ga čitate s vremena na vrijeme, sigurno ste primijetili da Isus često ustao i povikao, da su apostoli ustali i povikali, ali ovo je stih koji se odnosi na mene. 58. poglavlje Izaije, prvi stih. Viči iz sve glasa, ne štedi ga. Volimo te Isuse, glas svoj kao trubu podigne. Zašto? I objavi mom puku prijestupe njihove, domu Jakovljevu grijehe njihove. Kad se mi svi skupa, uključujući vas, usavršimo, vi ćete čuti samo šapat. A do ovako zapišite si Izaju 58.1. Volimo te Isuse. Podigni svoj glas. Nek zazvuči ko truba. Zašto? Pa ovi koji spavaju ste ikad hvala te Isuse. Gledali filmove. One starinske, građanske rat u Americi. Trube kam, trubiš. Ovi spavaju ujutro. Trdi san. Protivnici na... najlaze, moraš mu trubit na uho da se probudi, da ne zgine. Jakob Lorber. E sad, dakle, jako zanimljiv proces, čovjek ga čuje u sebi. E tamo idemo, kad sam ja to doznao, to je za mene bila radosna vijest. Uistinu. Ja sam se osamio, otputovao u drugu državu da si stvorim uvjete da ga mogu slušati. Toliko je to dragocjeno. I u tom periodu, dok je pisao, kako mu je on davao objavu za svijet, mnoge knjige, u stvari 25 tomova po 500 stranica, u 24 godine, on je primao i privatne objave. To znači za njega, njegove sumnje i dileme, pitanja, o Svetom pismu. Jer kad neko čita Sveto pismo, mora pitati pitanja. Zašto? Pa nije mu razumljivo. Ali nerazumijevanje ne bi trebalo prihvatiti kao takvo. To bi nas trebalo potaknuti da idemo k njemu da tražimo razjašnjenje. To je jedan od razloga zašto su dijelovi pisma nerazumljivi.
ali sadrže i objave za ljude u okolini Jakob Lorbera, žive ljude, obitelji, žive ljude u njihovim bolestima, problemima, u državnim poslovima. I ja sam uzeo vrijeme, uložio napor nakon i tijekom seminara ovog drugog, sad ste drugog, ovog nedavno, Preodganju Božju djecu, drugi dio, drugi seminar. I budući da su izašle sad te tri knjige Nebeski darovi, to je on zapisivao privatne objave i to je izašlo u tri knjige Nebeski darovi, to je od početka, ali je tek sad prevedeno na engleski. Ja imam to manje od godinu dana, što je meni jako značajno i znakovito. I to je otprilike 1000 stranica i svaka od te tri knjige ima sadržaj. Ja sam prošao sadržaj i izdvojio objave o bračnom zajedništvu, među odnosima u kući između muškarca i žene i o odgoju djece. I stavio na stranu. I čekao pravo vrijeme. I došlo je. I zato smo tu. Grehota je to propustiti, a naravno svatko mora u svom srcu otkriti da li je to istinito ili nije. Naravno, evo, ja sam u tu svrhu i aktivirao Terezu, pa se sad i Franu aktivirao, ona je to prevodila i nju je blagoslovila, oni su to zajedno čitali, komentirali, kako i valja. Kad uložiš malo vremena, to počne ulaziti u tebe, otkrivaju ti se stvari koje ti se prije ne bi otkrila. Kod višestrukog čitanja, prevođenja, ti puno više primiš nego samo čovjek koji sluša. Tako da evo, ja bih rekao prema njihovim komentarima da oni u stvari imaju u sebi objavu da je to u stvari istinito i da je to stvarni kontakt sa Božanskim Ocem. A svi drugi u okolini, kako i valja, dok sami nemaju kontakt, trebali se okupiti oko jednog takvog, to je isto božanski princip, da ako preko njega primaju riječ Božju. Riječ Božja je neizostavna ako ćemo mi postići cilj našeg života, sve skupa i u bilo kojem području. Mi nemamo u sebi ni mudrosti ni snage za to. I svi koji misle da mogu bez, oni će ostati bez i neće postići cilj. Ne možemo bez riječi Božje. Kao što učimo na seminar, evo kruh nebeski, ili učili smo i učimo i učit ćemo, knjižica evo gotova, pa ćemo je sad dijeliti početkom tjedna. Je li imaš nešto za reći na temu? Ne još. Ne još, eto. Pa onda Isus, evo, mi ulazimo u tvoju škrinjicu. Hvala ti evo na ovom blagu. Svaka riječ o tebe je dar s neba. Dragulje. Ja vas evo molim, otvorite srca da to primite kao dar s neba. A to znači u zahvalnosti, poniznosti, ushićeno. Primite za sebe i podijelite dalje, jer uistinu tad kad dijeliš postaje tvoja svojina, postaje dio tebe, tvog života, postaje stvarno. Živo, to dajno. Tebi i svima oko tebe, Isuse, hvala ti, predivan si, tebi jedinome, sva slava i čast, i to sad i u vijeke vjekova. Amen. Evo, po brojevima su objavu te tri knjige, čitam objavu broj 5, savjeti za ispravnu roditeljsku ljubav u obrazovanju. Ova se čini jednostavna. Na van. Možda nije uvijek jednostavno primijeniti ono što nam se ovdje otkriva, na što nas se podsjeća. Ima jedna zanimljiva zakonitost koja će, vjerujem, svima ostati neizbrisivo zapisana u pločici ili piramide uma. Očito, sigurno. Dobro, dakle, primljeno 23. travnja 1840. za jednu obitelj u to vrijeme, ali evo, sigurno tu mora biti neka zakon. Jer on kad govori, on govori i sebe. I u svemu što govori on, a to je bezvremeno, nema veze u koju situaciju ulazi, uvijek je zakonito. On je nesposoban nešto reći, a da on nije u tome. Piše Lorber za kolegu: daj prenesi ženi Ansa, već Hutenbergera ja mislim, sljedeće riječi: prepoznao sam njezinu čežnju. Iz čega ja zaključujem da on prepoznaje čežnju bez da pita.
prepoznao sam što sam ja kroz godine vidio. Ja sam vidio kroz godine, a mi imamo i objave i u objavama rečenice za to da nas on susreće u čežnji našeg srca, što je neizgovorena molitva, ako je uistinu iskrena. Ja sam vidio kroz vrijeme da on meni odgovarao na neizgovorenu žudnju srca ili na nešto što mi je u srcu bilo nejasno, na što sam tražio odgovor, a možda nisam to i otvoreno i direktno izgovorio pred njime. Daj, prenesi ženi Ansa sljedeće riječi. Prepoznao sam njezinu čežnju i zato ću joj pružiti malu utjehu koju bi ona trebala razmotriti za sebe i za svoju dječicu. I onda to znači i djevojčice i dječake, iz čega zaključujemo da ima dječicu, a među njima i djevojčice i dječake, a utjeha je ova riječ. Je li vi znate da je krsno ime Duha Svetoga, on je na grčkom paraklet, ali krsno ime, ima više krsnih imena, utješitelj. Nije mu to jedino krsno ime, ali jedno mu je krsno ime utješitelj. Budući da riječ Božja po Duhu Svetom ili Duhu Istine, u svakoj riječi bi trebala biti utjeha kad joj pristupimo na ispravan način. A učimo kroz seminar, ovaj krug koji silazi s neba, da postoji ispravan način kako pristupamo riječi Božoj i neispravan. Recimo da je u svakoj riječi Božoj ovdje u ovoj objavi za ženu da ovog Ansa da je utjeha, a ona ne pristupi na pravi način. Da li vi mislite da će to nju utješiti? Neće, sasvim izvjesno. Zašto onda ljudi ne nalaze u ovoj knjizi utjehu, a ona je puna utjehe od Duha Svetoga? Jer joj ne pristupaju na ispravan način. Što to znači? Pa najprije ne prepoznaju, ne priznaju izvor. Pa onda kvalitetu objave. Da je u tome ljubav Božja, mudrost Božja, sila Božja. Pa onda nastupaju u stavu uzdignuća. Pa dobro, daj da čujem što imaš za reći. To je krivi stav. Ma mogu ja i bez toga. Ali evo kad si već tu, daj reci ono. Kao u stvari te ne trebam te, ali neću ti reći. Jer vi mislite da će se takvim ljudima otvoriti riječi, da će ih prožeti sila Duha Svetoga i dati im svjetlo i snagu i opametiti ih i osloboditi ih i cijeliti ih u duši i tijelu? I volimo te Isus, opskrbe sa svime što je potrebno za zemaljsku hodočašće, naravno da neće. Posljedica toga je da onda ne otvara knjigu, da nema vremena za knjigu. Znaš što se događa u tebi kad nemaš vremena za knjigu? Pa vraži pir. Volimo te Isus, vrag ti je ukrao to što ti treba da bi imala ili imao vremena za knjigu. I to ne bilo koju knjigu, knjigu nad knjigama. Tako se naziva kroz objave. Ili knjigu, the book of all books. Nema knjige kao ta knjiga. Da li ona tebe knjiga nad svim knjigama? Pa to vidiš u danu, po tome koliko ju čitaš, o njoj promišljaš i živiš. Dobro, dakle, to se zove vraži pir u tebi. Se zapamtili? I zato ću joj pružiti malu utjehu koju bi ona trebala razmotriti za sebe i za svoju dječicu, djevojčice i dječake. Pa kaže, ja pronalazim Otac Nebeski, jer ovdje se potpisuje, vide. Tako kaže, ovo je zadnji odlomak sedmi, tako kaže tvoj dobri sveti Otac. Dakle, dobri sveti Otac kaže, ja pronalazim radost u svakome tko pronalazi radost u meni. Volimo te Isuse, ste čuli ovo? Kako možete sjediti nakon ovo? Zvone, ti se jedini smiri, nemoj mi se ritati. Volimo te Isus. Ja pronalazim radost u svakome tko pronalazi radost u meni. Ja imam vode u velikim količinama, a misli se na živu vodu.
za dat onima koji su je žedni. A što bi bio žedan? Prijatelju moj, ovdje koliko god da si žedan, neprestano će izvirat. Ali kad joj ne prilaziš, onda nisi žedan. I to je za zabrinuce. Je li vidite o čemu ovisi blagoslov? Ja imam vode u velikim količinama za dat onima koji su je žedni, i moja milost je široka koliko i dugačka, i nigdje nema suženja. More milosti, beskraj milosti. Stoga majko tijela. Što je ovo važno da razumijemo? Evo Isuse, ja te molim za snagu i fokus, da ne pređemo na obožavanje Marije. Ostanimo u bračnom zajedništvu Isuse. Drž nas u teme. Majko tijela. Stoga majko tijela, raspodijeli svoju ljubav među djecom, kao što ja raspodjeljujem milost, tako da nitko od tvoje djece ne zadobije crnoko ili masnicu na oku, što znači da ne bude posramljeno i dođe na loš glas iz tajne zavisti. Jer vi znate da djeca hoće bezavisno ako vide da neko prima više ljubavi, i na taj način su roditelji tom djetetu dali šljivu pod okom. Pazi. Stoga majko tijela, raspodijeli svoju ljubav među djecom, kao što ja raspodjeljujem milost, tako da nitko od tvoje djece ne zadobije crno oko, masnicu, što bi bilo da ne bude posramljen, da nema osjećaj manje vrijednosti, i da ne dođe na loš glas iz tajne zavisti, i bude jednog dana gledao na svog brata ili sestru sa srdžbom i jadom. On jadan, a srdžba prema njima. Imaj punu i jednaku mjeru ljubavi prema svakom od svoje djece, tako da im ja također mogu dati punu i jednaku mjeru milosti. E sad uočite zakonitost koja se aktivira kroz djelovanje roditelja prema djeci, ovdje više djece, hvala ti Isuse, i na koji način roditelji mogu zakinuti svoju djecu za obilje spomenute božanske milosti, ili im otvoriti vrata za to da primaju kroz život milost u izobilju. Slušaj, e sad on ulazi. Jer vi morate razumjeti da naše ponašanje odjekuje u vječnosti. Nema niti jedno djelo koje nema posljedicu. I to ne samo za nas, nego i za ljude, a i duhove oko nas. Pazi. Imaj punu i jednaku mjeru ljubavi prema svakom od svoje djece, tako da im ja također mogu dati punu i jednaku mjeru milosti. Inače će oni voljeni od roditelja primit manje od mene, a oni manje voljeni više moje milosti. To bi bila božanska pravda. Jer vi znate da pravednost možete nazvati, tako objave nazivaju, 10. poglavlje knjižice broj 21, što je evanđelje ljubavi, 3 podnaziva, ozbiljne opomene u svezi kršćanske ljubavi prema bližnjemu, on naziva pravednost izjednačavanje. Mora se sve izravnati. I to mi je zakon i u svemiru. Vi koji znate fiziku, ja je znam toliko da znam da je to zakon fizike. A sad koji je zakon, volimo te, mislim da je jedan od Newtonovih zakona. Od Newtonovih zakona. A kad se sjetim Newtona, sjetim se William Blake-a i kako ga je nacrtao, i kasnije su kip napravili pred Nacionalnom muzejem nauke, ili nemam pojma, nacrtao ga je, on stoji prignut skroz do poda ovako i računa sa šestar. Ovako ga nasuka, ovako, skroz dole, ovako. Tako ga vidi. Zemaljskog, odvojenog od božanskog nadahnuća.
William Blake. No, uglavnom, zakon, sigurno. Izjednača, ništa se tu ne gubi. Sve se balansira. Dobro, to bi trebalo imati na pameti. Inače će oni voljeniji primiti manje, a oni manje voljeniji više moje milosti. Jer gle, ja sam otac progonjenih, tješitelju nesrećenih, ali vrlo strog sudac djece koju previše ljubite ili razmazujete, ja bih rekao. Zato što zašto? Zato što ih ne volim, a tebi želim napakostit. Zato što pretjeranost vaše ljubavi kvari vašu djecu i čini ih nesposobnima primit moju naklonost. I čini ih nesposobnima primit moju naklonost ili podršku, dar i pomoć. Volimo ti su. Ti roditelji nisu valjano predstavljali nebeskog oca. I to dijete nije naučilo kako se kroz roditelje odnositi prema njemu i zakonima Božjim. I to je krivnja roditelja, nije li tako? Dakle, ja bih rekao da se ovdje otkriva jedna vrlo važna zakonitost. Hvala ti Isuse. Ponovit ću. Jer gle, ja sam otac progonjenih, tješitelj unesrećenih, ali vrlo strog sudac djece koju previše ljubite. Zato što pretjeranost vaše ljubavi kvari vašu djecu i čini ih nesposobnima primiti moju naklonost ili podršku, pomoć i dar. Favor. Stoga ili zbog toga i kako slijedi u budućnost. Zašto bi on njoj ovo rekao? Pa da joj pomogne. Jer je ljubi. Da spriječi sud. Dok ti govori kad si kriv, to je milost. Jer još nije došla na naplatu to što činiš. Ali ako ga ne slušaš što govori i odbijaš milosrđe i milost, onda sam prizivaš sud koji je zakonita posljedica. A ovdje se to zove izjednačavanje. On mora izjednačit tamo gdje si ti izašao van reda. Jeste uhvatili on? Daću vam praktičnu primjenu. U slučaju da dijete razmaženo i nije naučilo zauzeti ispravan stav prema roditeljima i kroz njih prema Bogu i Otcu unutar Božjeg reda, kasnije ih moraju pogađati razno razne nevolje da promijene tu njihovu iskvarenu svijest i eventualno ih očiste od te nepravilnosti koja je ušla u njihovo mlado srce i teško je iskorijeniti. Jer s tim krivim stavom oni ne mogu postići cilj zbog kojeg žive na zemlji, jer su daleko od nebeskog roditelja. Naučili su krivo i kroz to ne mogu postići cilj. Moraju se promijeniti, ali srasli su s time. I onda ide daleko teža sudbina da im se eventualno pomogu. Jer su roditelji bili jednostavno prirodni i popuštali tamo gdje nisu trebali. Iskazivali su im krivu ljubav. Ljubav, kriva je ljubav koja nije unutar božanskog reda. Amen. To je zakonitost o kojoj govori. Stoga u budućnosti dopusti podjednako svima ono što je nužno, korisno i od dobrobiti za njih i ovladaj svojim srcem. Najprije ti ovladaj svojim srcem. Ti uspostavi ispravan odnos. Otkloni sve što ga priječi. I onda u odnosu sa mnom prime i onda daj. I onda ćete svi biti blagoslovljeni. I ovladaj svojim srcem i bit ćeš u središtu moje milosti. I vjeruj. Jer ipak ne govori njoj, nego kroz Lorber. Sad Lorber njoj nešto tu zapisao. Mislim, vi znate da jedan broj ljudi ne bi povjerovao. Pogotovo ako mu ne odgovara, ako govori protiv. I vjeruj da sam to ja koji ti ovo govorim, kao tvoj dobri otac. Što ti jedva vidiš, ja vidim oštro.
I tamo gdje ti vidiš sa svom oštrinom, ja vidim kroz tvoje prste. Što svijet osuđuje, ja bilježim, ali što svijet uzvisuje, to će predamnom dokončat ili nestat. Pogledajte preljubnicu, osuđenu od svijeta, njezino bezakonje zapisao sam u pjesku, kako bi ga vjetar mogao otpuhat. Ovdje možete također naučiti zašto je zapisao u pjesku. Isto bi trebali učiniti i vi, ako želite biti moja istinska djeca koju ja ljubim više nego ćete ikad biti sposobni shvatiti. Što? Pa isto što i on. Volimo te, Isuse. Onima koji su sagriješili, pružiti ruku milosti. Onima koji su samo pravedne, misle da su iznad pogreške, u svojoj štrini i ozbiljnosti ukazati na tu pogrešku. Pazi. Kao što sunce sjaji, kao što kiša pada po svojoj travi, takva bi trebala biti tvoja ljubav prema tvojoj djeci. Međutim, prema strancima budi poput vatrene stihije i oluje, kako nikakva sebična ljubav ne bi prevladala u tebi i tvojoj djeci. Hoće reći svom silom spriječi da nešto negativno i zlo uđe u tvoju obitelj. Štite svoju obitelj po svaku cijenu. Po cijenu lošeg glasa. Što će onda ojačati tvoje povjerenje. I ja mogu i hoću ti uvijek pomoć tamo gdje si najslabija. Ili možeš uvijek računat na moju podršku. Neću te nikad ostaviti. Nikad. Neka ti to bude mala utjeha. Jer tamo gdje ja želim ući, prvo moram pomest. A to se nama ne mili. Dobro, mislim, jel ti pometeš kad dođe neki gost? Čak i da nije drag. Pometeš zbog sebe. Zbog oholosti. A ne bi pričao tebe da si nevoj. Ali kad treba primiti Isusa, neka bude, nek se sam pomete. Evo ti Isuse tamo metla u špajze. Možete slobodno amenovati. Čistite kuću zbog drugih, a hram srca ne čistimo, ali tako? Čistimo naš obiteljski dom kad nam trebaju doći gosti ili rodbina, ali ga ne čistimo da se Isus može useliti. I onda se čudimo, gdje su blagoslove? Bilo ovdje nekoliko objavi krasni poslovi, sad bi rekla. Tamo, je tako, tamo gdje ja želim ući, prvo moram pomest. Tako kaže tvoj dobri i sveti Otac. Amen. Ovdje ti je tekst, on je u stvari kvalitetan, pa ne znam da li ćeš ga koristiti. Evo, izvoli. Tvoj tekst, pa da vidimo, će nam Tereza sad nešto izvaditi iz svoje riznice srca. Volimo te, Isuse. Smo to Frane i ja zajedno komentirali i pisali. Pa, krenut ću čita ovaj prvi dio, pa ajde, ako mi zaostavimo. Ovako smo počeli. Znači, Lorice, naš dragi, ti nama dođeš upravo kao taj bliski prorok i prijatelj i učitelj kojeg Isus pošalje u pravi čas obitelji koja traži od njega pomoć. Hvala ti još jednom na tom. Ova slika koju Isus dao toj ženi o svojoj milosti i kako nema suženja niti prekida je baš izvrsna za nas roditelje da sagledamo sebe i vidimo da li mi imamo prekide u dotoku ljubavi prema svojoj djeci ili nam se događa da je naša ljubav izobilna kod jednog djeteta, a ima prekide i suženja kod drugog. Iz našeg iskustva razlog za to može biti trenutačno napeta situacija s djecom, problem koji perzistira dulje vrijeme ili primjerice nekompatibilan karakter i prirodna sklonost da surađeš s onim s kim ti je lakše i s kim imaš prirodni protok. I sad, kako si rekao, vrlo je jednostavna uputa, ali u izvedbi ona drugačija. Ne toliko zbog tih vanjskih okolnosti, tipa što se oni razlikuju u godinama, pa onda i razumijevanju, pa to moraš nekako rasporediti, nego zbog njihovih unutarnjih elemenata i naših
unutarnjih elemenata koji različito reagiraju u sobi. Hoćeš reći, postoji podudarnost duša u slučaju jednog djeteta i roditelja, ili jednog roditelja više nego između jednog drugog djeteta i roditelja, tako? Tako. Ko što mi imamo i priliku ovdje. U zajednici. Da. Dobro. S nekima je jednostavno lakše, a s nekima u nekom trenutku ili više vremena škripi. E sad, sve to prirodno gledanje na stvari, prirodna roditeljska ljubav, i baš iz tog razloga Isus daje sliku svoje milosti i zove nas roditelje da budemo kao i On. Ne bi li time omogućili dotok njegove ljubavi jednako svoj djeci, što nam na duge staze u životu čini neusporedivo više, njima čini neusporedivo više dobra i koristi. I nam, i njima, i nama koji gledamo kako odrastaju. I ja kad sam vidjela za ovaj, to je ta jasna slika koja mi je ostala, baš sam onako ustuknula u tekstu kad sam vidjela da je tako raspoređeno. Znala sam to i prije od objava, ali baš ovako na djecu primjenjivo, da će on njima nadoknaditi taj dio. Ali iz svog ovog učenja do sada znamo da će on njima biti naklonjeniji, da će ih morati okružiti sa više podrške, ali zato da oni uspiju, što ne znači da će njima biti lagano kroz tu cijelu priču proći. I zapravo sam mislila koliko zapravo našom nepažnjom mi prvo možemo loše utjecati na dijete, loše utjecati na odnos tog djeteta prema drugoj djeci, jer oni međusobno, što iz svojih nekih palih elemenata i želje da to cijelo vrijeme bude pravedno, oni nas dvoje stalno prozivaju da nismo pravedni, i sad, ili da uvijek njemu ovo, uvijek njemu ono, i sad kako smo mi od početka osjetljivi na to, ono, mislim, stresete to, taknete negdje onako u dubini, jer zapravo želiš sve samo ne da takav roditelj budeš, i svaki put kad dođe takav komentar s njihove strane, a mi se čekiramo i bez njihovih komentara, duboko promislimo o tome i vidimo je li ima tu mjesta za nekakav popravak, ili to čisto iz onog njihovog dječjeg palog, čisto da u toj situaciji ima što manje toga za napraviti, jednostavno da se izvuče iz situacije. U stvari, mi nećemo imati taj problem. Stela je pitala kao za drugu bebu i tako. Htio imati drugu bebu, ja kažem da, Zoji. Misliš kao zvaće se isto? Ne, Zoji. Može, Zoji. Druga beba. Ista Zoji. Ista Zoji. Hoću reći da ja ne vidim na koji način bi moglo doći neko drugo postojanje i da ga volim isto ko Zoji. To mi ne izgleda moguće i može biti samo Zoji. I onda je sve u redu. Jeste uhvatili sliku? Znači, može samo Zoji. I okej, onda može. A ovo drugo ne znam kako izvesti. Vjerojatno će mi Isus pomoć, ali za sad ne vidim. Tako da može Zoji. Isto. Puta dva. Evo, to je bio moj komentar. Ako niste shvatili, slušajte više puta. Jesi shvatili? To bi najslušanije. Dobro. I sad ide dalje. Znači, također, to je izvrsna lekcija iz kršćanske ljubavi za roditelje koji moraju nadvladati svoja trenutna sviđanja i nesviđanja i ljubiti one koji su im dani jednako, bez obzira na okolnosti. Jedan od scenarija pred kojim zaziremo je da netko od naše djece zbog svojih palih elemenata se osjeća odbačeno ili nekakve situacije trenutačno koju prolazimo s njima, to je da mu se taj duh zavuče u sistem i nastavi širiti svoje krakove i da ga zbog toga jednog dana ne izgubimo, a on nam natrlja na nos da nismo bili pravedni i da smo uvijek drugoga favorizirali. Jako je vrijedno objašnjenje zakonitosti prema kojoj on svoju milost mora uskratiti onome koga je roditeljska ljubav previše favorizirala, te kako će nadodati onima koji su od roditelja bili zapostavljeni ili uskraćeni. Nikad dovoljno podsjetnika i upozorenja na to koliko je takva takozvana ljubav roditelja zapravo slijepa i često čini više štete nego koristi, kad se gleda čisto prirodno. Otkad su naši klinci bili jako mali, stalno smo ovo imali na pameti i trudili se što objektivnije i pravednije razdijeliti ljubav među njima i ne praviti razliku, nastojeći uvažavati njihovu dob, karakter i ostale stvari koje se mora uzeti u obzir u roditeljskom pristupu. Nastojimo također ne raditi nikakvu razliku između dječaka i djevojčica, koliko god se djevojčice trude na svoj specifičan način uvući roditeljima pod kožu. Trude se ipak. Da.
što se trudiš da im spontano ide. Posebno za, da ovaj dio, znači posebno zahtjevne situacije su kada dvoje nešto u navodnike skrive i kao gule sad kaznu, a treći pronalazi svojih 5 minuta da bude najbolje dijete ikada, te dolazi sa jednim posebnim kodom, ne bi li sakupilo za sebe u tom kontrastu što više bodova. Na to smo posebno osjetljivi i kod nas to gotovo nikad ne prolazi. Misliš da to je u zajednici isto? Pa kad pokažeš ružna lica, svi žele postati što, što ljepše lice. E, u obitelji s troje djece svakodnevno je toliko prilika za uvježbavanje svega rečenog u njihovom odnosu s nama i njihovom međusobnom odnosu. Sama ta situacija u kojoj se možeš ogledati u svakom od njih troje ogroman je blagoslov. S ovako jasnim uputama i slikama koje ti ostanu cijelo vrijeme pred očima, na vidjelo izlaze sva odstupanja od ideala kojeg je otac postavio. Ove konkretne upute brzo pronalaze put do našeg srca i aktivno tražimo situacije na koje bi se mogle odnositi. Mi uzmemo tu sad objavu i onda onako, baš to osjetim u prostoru, onako hoćeš sve živo iscijediti iz nje. I onako počneš to primjenjivati na sve moguće sad situacije, da mi dođe onako, pa dobro, pa nije sad, ne može se na to. Ali kao da imaš, sad si nešto dobio i sad to hoćeš onako maksimalno iskoristiti, dok to skroz onako ne izmikaš i uzmeš svu zapravo korist iz toga. Gledamo to kako bi osnažili što više ono što je dobro, ispravili sve potrebno i istovremeno dijeleći ovo znanje s ostalima i vjerujući iz prve ruke u njegovu učinkovitost i nadmoćnost. Meni se sad u zadnje vrijeme mi se događa kad pričam s roditeljima i s drugim mamama o nekim konkretnim problemama, kako se to sve povezuje u jednu, baš s ovim drugim preodgajanjem u Božju djecu, to se sve povezuje u jednu cjelinu i ti vidiš koliko je to bavljenje djecom zapravo neodvojivo od tvog rada na duši, ako su prisutni mama i tata, onda njihovog međusobnog odnosa i to je zapravo jedno cijelo područje gdje jako puno toga mora funkcionirati da bi to, da bi to klapalo kako treba. Amen. Dobro, imam prije nego što pređemo na drugu objavu jedno potpitanje. Reci. Da li ti misliš da je ova objava Jakob Lorber koju je primio, u slučaju da je istinska objava, da nije nešto krivo, da li je nadmoćna objavama čiste istine u ičemu, mislim, da li ovdje nalaziš nešto što tamo nema, da li to me baš zanima ljudima u tu svjesnost, ili ti vidiš tu nešto što mi možemo primiti, što tamo ne možemo primiti, gdje, evo, baš me zanima komentar, jer sad si ipak ulazila više u detalje, objave poznaješ i o predganju Božje djece, bi mogla istaknuti razliku, ili što ti vidiš kao različito, podudarno naravno, ali postoji jedan element koji ja vidim da bi mnogi mogli uočiti, ali ko da im izmiče, evo, imaš komentar. Pa recimo, mi iz objava čiste istine znamo o milosti, kako ona funkcionira. E. Iz objava znamo da oni koji nisu u početku bili susretnuti, da će Isus dobar na taj način. Ali ti ovdje dobivaš konkretnu uputu. Detalje, ti dobijaš, da. Lik dobijaš. Znači, ono, alat kako ćeš to izvesti. Ukaže ti na problem i onda rješenje problema. Znači, složila bi se sa mnom da ukoliko je ono što Lorber prima čista istina, a čista istina kaže za Lorbera da je uglavnom čista istina, pa onda ukoliko je kod Lorbera ono što čitamo čista istina, da to naravno, osim što je to podudarno, unosi jedan vrlo važan element veće preciznosti ili jasnoće, specifičnosti, koja ipak pomaže, naravno, da bolje shvatiš zakonitost. Jel bi se složila sam? Bi. Dobro. Frano? Frano bi se isto složila. Jel to to? Dobro, evo, amen, volimo te Isuse. Imamo još jednu objavu, u stvari to zadnja objava koju sam ja izdvojio iz nebeskih darova. Ima još jedna, ali ta druga je u stvari više o bračnoj ljubavi i samo kratko spominje o preodgajanje, ili tako da uglavnom ta nije za ovu temu.
vjerojatno ćemo se mi nje dotaknuti, ali ne ulazi direktno kao ove sve u sam odgoj djece. Dobro, ova je specifična, ja bih rekao, 158 broj, važni obrazovni savjeti, zato što je u stvari slikovita, koristi simbole. On to i objasni, ali treba malo navigacije da bi se mogli povezati, pa će vam vrlo vjerovatno ovdje trebati malo više budnosti da se uključite, da možete shvatiti poruku kroz slikovni jezik. Pa evo idemo. 28. lipnja 1841. To bi bilo prije 180 godina, samo da znate. Andreas vjerovatno H. Willing želi znat što bi trebalo napraviti sa, i sad pod navodnicima, porculanskom posudom koja je zadobila malu, pod navodnicima, pukotinu neopreznim udarcem. Dakle, ovdje se radi o djetetu kojeg naziva porculanskom posudom, koje je kod neopreznog udarca zadobila pukotinu. I sad ta pukotina stoji i to dijete ima jednostavno grešku i sad kroz to curi nešto i to je ozbiljna šteta, jel' tako? Tako da sad plemeniti sok, navodnici, zagrade, koji je trebao postići svoju punu zrelost poput vina u ovoj posadi ili saze, znate, kao vino kad fermentira pa prođe kroz fazu mošta i onda postane pravo zrelo vino, tako taj sok ovdje Duha Svetoga u toj posudi koja je nečista mora fermentirati, ali zbog te greške mane, možemo reći, to se ne bi dogodilo. Što je isto vrlo važna objava, da bi u stvari trebalo uložiti napor to zakrpati, a ne dodatno ulijevati, jel tako? Tako. Mi uglavnom ulijevamo, ali onda nemamo rezultate, neprestano se izlijeva, jer curi. Dobro, ajmo ponoviti. Andrej H. Willing želi znati što bi trebalo napraviti sa porculanskom posudom kad je zadobila malu pukotinu neopreznim udarcem, tako da sad plemeniti sok, u zagradama opisuje sok, koji je trebao postići svoju punu zrelost poput vina u ovoj posudi, zato služi posuda, curi kroz pukotinu i također se bojimo da će plemeniti sok biti potpuno izgubljen, vrlo važno, i da će napuknutoj posudi ostati samo otpaci grožđa koji pripadaju svijetu. Mi to u mom selu zovemo drofe. To su ostaci nakon što se iskoristi, to su znači one stabljike i peteljke i onaj tvrdi dio ploda. I to se baca. Sad zamisli kad ostane samo to, a ono što je najplemenitije u božanskoj loze bude izgubljeno jer je posuda napuknuta neopreznošću roditelja. Ili možda jednostavno karakterom djeteta, ali roditelji to nisu uspjeli spriječiti. Je li ovdje netko već počeo hvalati Isuse, hvatati praktičnu vrijednost ove objave? Dobro, evo neki dižu rukice. Mislim, bitnost ove objave da ako je pukotina tu, da se neće vino moći dovršiti, neće moći sazeti. Čuj, kaže, samo da vidim kako se ovdje potpisao. Kaže, razumi dobro od koga ti dolazi ovaj savjet. Nije konkretno rekao otac ili Isus. Čuj, to je takva posuda koju je teško spojiti dok god je, ili ti ga, ono kao da nema rupu, dok god je u njoj nekakva tekućina koja pukotinu stalno održava vlažnom, zbog čega ju ljepljiva smola ne može popuniti ili zahvatiti. Dakle, sam proces zacjeljivanja neće biti moguć dok god je u posudi tekućina koja ne dozvoljava zacjeljenje. Govori o slikama, to vam jasno. Govori o nama kao duši, o posudi kroz dijete. Ali ako primijetiš da tvoja posuda već neko vrijeme curi, postaće malo prazna od osko. Gle, uzmi posudu, nagni ju, tako da praznina dođe tik ispod pukotine. Kad je nagneš, ovdje je tekućina, ovdje je pukotina i sad je, razumijete?
Dođe tik ispod pukotine, zatim zagri napukli dio posude i preko njega stavi ljepilo kako bi se posuda ponovo spojila na mjestu pukotine, ali bez da u međuvremenu tamo dolazi u kontakt sa onom tekućinom koja onemogućava zacijeljenje. I preostali plemeniti sok više neće moći curit kroz posudu i konačno potpuno isteć, već će biti sačuvan. Pogotovo ako skineš također i čep. E sad znamo da se radi o posudi sa čepom, sa bocom možda. I napuniš posudu sokom nevine dječje ljubavi, pa ju opet začepiš čepom jasno ukazanih dužnosti djece prema Bogu i volji roditelja. E, sad su to već konkretne upute. Pogotovo ako skineš također i čep i napuniš posudu sokom nevine dječje ljubavi, pa ju opet začepiš čepom jasno ukazanih dužnosti djece prema Bogu i volji roditelja. Roditelji su ti koji moraju djeci jasno ukazati te dužnosti. Volimo te Isuse. A posuda ili duša djeteta bi trebala biti ispunjena tom nježnom dječjom ljubavi koju bi roditelji trebali najprije otkriti, pa onda istaknuti, njegovati i održati baš na spomenuti način. Baš na spomenuti način. No slušaj, morat ćeš pomaknut mladi ugaoni kamen u jednu stranu, jer u njega se udarila i razbila. Znate da kaže da kamen koji su graditelji odbacili postao je ugaoni kamen i da se od njega smrska. Hvala ti za svatko tko ne vjeruje. No slušaj, morat ćeš pomaknut mladi ugaoni kamen u jednu stranu. U protivnom, posuda se uvijek izlaže novom riziku. Stoga je prvi rizik bio, a i opravdan, da je ona udarila u taj kamen, da s vremenom bude potpuno polomljena. Razumijet ćeš što pod time mislim. E sad ja vjerujem da on bolje razumije što ovaj pod time misli, jer ima doma dijete o kojem se govori. Ali ja vjerujem da uz pažljivo čitanje i malo molitve da ćemo i mi razumjeti. Ali tvoja žena ima premalo ljubavi za djecu, a zbog svog zaposlenja ti ne možeš uvijek biti s djecom. Ali kad mlada loza počne rast, ona traži predmet oko kojeg bi se omotala, tako da može rast, da može ići u visinu. A ako nisu postavljeni vinski trsi, loza zgrabi najbliže drvo i omota se oko njega. Ali kad razvije svoje gusto lišće, misli se na drvo oko kojeg se omotala, s vremenom loza počinje najprije slabit i konačno često čak biva uništena. Zašto? Pa nema spoj sa nebom, volimo te Isusa. Ali kako tvoja žena ima manjak vinskog trsa, time nije primjer, ne naučava riječ Božju, ne zrači Božju ljubav, nema božanski autoritet, ne potiče vrline, a kontrolira mane i poroke, volimo te Isuse, jer žena je prva linija odbrane u tom ratu za mladu dušu kroz utjecaj protivnika iznutra i izvan. Ali kako tvoja žena ima manjak vinskog trsa, što bi ovdje bila majčinska ljubav, uzmi, slušaj sad ovo, uzmi zato poštenog ili čestitog učitelja u kuću koji će znat kako radit s tvojom buntovnicom. Sad znamo da se radi o curi buntovnici,
i da je to mladi ugaoni kamen zbog čega je duša napukla, kako, koji će znat kako radi s tvojom buntovnicom jer mama ne zna jer nema pravi ljubavi, koji će znat kako radi s tvojom buntovnicom kroz ljubav, savjet i djelovanje, i koji će ju znat vlastitim primjerom, jer majka očito to ne može, dovest do pravidnog i čestitog zadovoljenja, jer inače sigurno nalazi zadovoljenje i traži užitke u nečemu što nije ni pravedno ni čestito, kao i sva ostala djeca. Kao i sva ostala djeca. I majka bi trebala, pogotovo kad otac radi, kako i valja, kako i valja. Znate, majka bi trebala biti doma s djecom, a otac bi trebao jedan dio dana raditi. I kad dođe doma, majka mu ne bi trebala reći nemate nikad s djecom, jer to bi bio dokaz njezine jako niske inteligencije. Ona bi trebala biti prvi stup odbrane. Znate. Amen. Jeste uhvatilo? No, što kad ona podbaci, a on i dalje ne može da se sve ne raspadne, cijelo domaćinstvo. Jer on radi, radi valjda od početka, on privređuje kako i valja. Što sad? To je jako zahtjevna situacija. Tu nijedna opcija nije optimalna. Optimalno je da mama bude kako treba. Ali mama nije, evo djeca štetu. Ona se ne zna nosi sa buntovnom prirodom svoje kćeri. Ova se već polomila. Tako polomljena sve curi što ide u duh. Dok se to ne zakrpa, to će nastaviti curit. Neće nikad sazriti. Jel o tome govori? Ona se mora imati gdje je omotat, ali nema prave vinove loze. Postoji opasnost da se omota oko stabla spoznanja dobra i zla. I da šteto je ozbiljna. Samo dobro povezati. Mm. Imaš ti nešto za dodati ili? Ne, čekaš. Nastavim. Dobro. Kaže, ali kako tva žena ima manjak vinskog trsa, što bi ovdje bila majčinska ljubav, uzmi zato poštenog i čestitog učitelja u kuću, koji će znat kako rade s tvojom buntovnicom kroz ljubav, savjet i djelovanje, i koji će ju znat vlastitim primjerom. Vlastitim primjerom. Molim vas da uočite vlastitim primjerom. Jer oko toga se omotaju. Vlastitim primjerom dovest do pravednog i čestitog zadovoljenja. Tako ćeš biti oslobođen mnogo truda i sve će opet biti dobro u moje ime. Dakle, što bi bio pravilan odgoj, nema veze tko bi bio odgajatelj, najbolje ako je mama, kad tate nema, treba biti tata kad je doma, ali ako nije mama, onda ti uzmi kao glava kuće pod autoritetom nekoga da napravi stvar kako valja. Amen. Što bi to značilo? Dakle, on treba raditi sa buntovnicom da se otkloni rupa, i to kroz ljubav, savjet i djelovanje, primjeno. I onda vlastitim primjerom ukažeš u čemu bi trebalo naći pravedno i čestito zadovoljenje. Amen. Recimo, ako dijete stoji doma s mamom, a mama je stalno na mobitelu, šminka se, ogovara, gleda televiziju, psuje, je li vi mislite da će dijete biti u molitvenom duhu, da će čitati Sveto pismo, hvala ti Isuse? Ne, bit će ko mama. Bit će ko mama. Jeste uhvatili ovo? Ali za dječake, sad znamo iz ovoga da se ovo stvarno odnosilo na curu. Zašto? Zato što kaže ali za dječake. Za dječake, znači ima i dječake, hvala ti Isuse, uzmite u kuću opet. Zašto? Pa zato što mama ne obavlja svoj posao kako treba. Bilo kojeg čovjeka mudrog shvaćanja koji će im pružiti moralnu i znanstvenu podršku. Znanstvenu. To znači uputiti ih u zakone stvaranja. I moralno da znaju kako se treba ponašati u društvu, biti dobar čovjek. I pored toga, neka u kuću uđe sposoban i stručan, takozvani školski učitelj. To je ovo što bi trebali znati od matematike, hvala ti Isus, ovih osnovnih stvari, književnosti, već što god da jest. I stručan, takozvani školski učitelj, ali treba oči da su to ipak dva čovjeka, dva. Ovaj bi bio viši, ovaj bi bio ovaj svjetovni potrebno za svijet. I stručan, takozvani školski učitelj, i također ćete
dakle obitelj, u tome dobro napraviti u moje ime. Dakle, stalno mu je da budu na pravi način podučeni, hvala ti Isuse. Ali nemoj zanemarivati religiju sa svojim kćerima. Evo sad učimo da imaju ne samo jednu kćer, nego kćeri. Ali je problem sa jednom koja je buntovnica. Je li tako? Ok. Mislim, malo je zahtjevnija objava. Malo moramo uključiti i navigaciju. Znate, nakon 200 metara skreni desno i onda promaši. Ali nemoj zanemarivati religiju. A kad kaže religiju, ne misli se na mrtvu religiju, to mi jasno. Sa svojim kćerima i nastavi molit s njima, također s dječacima, i brzo ćeš primijetit obilje blagoslova u svojoj kući. To znači da je primijetio odsustvo blagoslova, kako i ne bi, u spomenute uvjete. Znači, ako hoćemo primijetiti obilje blagoslova u našoj kući, mi ne bi trebali zanemariti što molitvu, čitati sveto pismo, volimo te Isu, razgovarati o životu i kako se trebamo ponašati u odnosu na druge ljude, o ljubavi, evo, prema bližnjem, kako treba dijeliti, kako treba naučiti dati primit, jel tako? Kako ne treba uzvratiti na zlo sa zli. Volimo te Isus. I podijeli vrijeme mladima da rade, hoće reći da imaju aktivnosti i obaveze, i da nauče ovu ili onu stvar. Što? Pa recimo sadit krompir, volimo te Isuse. Hrane ptice ako imaju u vrtu, ako ne ptičicu krlet ili već kako god. Da rade ovu ili nauče, da rade i nauče ovu ili onu stvar, i to čvrsto i određeno, dakle pod vodstvom, jer mladima treba vodstvo. Oni jesu buntovni, ali duboko u duši znaju da im treba vodstvo i pozdravljaju, jer se osjećaju sigurni. Tako ćeš ih rano naviknut, što je uloga roditelja, na nužan red koji je temelj svake mudrosti i ljubavi. Uočite, molim vas, da je rekao da postoji red, i da je taj red, kao i u Božjem stvaranju, temelj svake mudrosti i ljubavi. Jer vi znate da je Bog ljubav i da djeluje kroz mudrost, ali je sve utemeljeno u božanskom redu, prema tome. I u stvaranju je božanski red temelj svoj mudrosti i Božoj ljubavi, nije li tako? I stoga radi tako, i vjeruj, i ljubi, i činit ćeš dobro u moje ime. I razumi dobro od koga ti dolazi ovaj savjet. Amen. Dobro, evo, da čujemo hoće nam Terezica nešto komentirati. Ima svoj dopis ovdje, službeni dokument. Ja samo molim, ako možeš sporije čitati kad čitaš, imat će naši slušatelje, pogotovo ovi iz drugog govornog područja, bolji prijem. Ali bi ti možda objasnio ovaj ugaoni kamen, kako si ga ti shvatio? Da, pa evo sad sam rekao, ugaoni kamen je ono na čemu je postojanje palog bića utemeljeno, a to je pala priroda. I kad se pusti paloj prirode da djeluje, onda se razvije. I tu nastanu rupe u karakteru i sad ti to moraš zakrpati. To je ugaoni kamen. Jer to je ono na čemu gradimo, ali tako? Da. Zadovoljno. Je. Pogotovo zato što sam dobro shvatila, pa mi priča cijelo ima smisla. To. Super. Evo, proću nešto što nisam to napisala, sad sam se sjetila, znači ovaj osmi dio, i podijeli vrijeme mladima da rade i nauče ovu ili onu stvar čvrsto i određeno. E, mi smo tu primijetili da kad im treba podijeliti nekakve aktivnosti koje oni trebaju napraviti, da obično je taj jedan, stvori se to da oni počnu to izbjegavati i uvuku nas u tu priču, i mi
prije, sad smo tu puno čvršći i određeniji, ne bi onda to sproveli do kraja jer bi nas uvukli u neko preispitivanje. Jesmo li im dali previše posla i tako? To je bila priča, to sam mislio pitati. U koju priču? Da. Dobro. I onda, sad man, prevodila sam ovaj tekst i bilo mi jasno, znači ova prava izmjena toga religijskog nauka i ovih aktivnosti. I ja mislim da je to bilo prije par dana i sad ja kažem Jakovu, napravila sam popis stvari koje treba napraviti. I nakon toga svega gdje on meni pomagao, tu je bilo i vrta i kuće i kuhanje i svega toga, jer su bile aktivnosti koje su njega zanimale. I sad on se probudio baš ono na krivu nogu, baš je bio loše volje. Jakov, najstariji, 11 godina. I bez obzira na to, ja sam rekla, ok, tako smo se dogovorili već i dan prije, moraš mi svejedno pomoći ovo i ovo, žao mi je, ja vjerujem da kad kreneš radi da ćeš postati bolje volje. Nema šanse. I uglavnom, ja sam malo po malo išla s njime kroz sve te aktivnosti, on je radio nekih 2-2,5 sata, možda čak i 3. Nije to bilo u nekakvoj muci, ja sam bila pored njega, ali imali smo puno toga za napraviti. I ti si točno vidio kako njemu stanje je onako bolje. Znači točno i on to kuži, ali neće to pokazat jer zna da će onda to povezati i onda da će morat priznat da je bio A da ga čeka isto. I sad bližimo se kraju, imamo još 15 minuta do kraja, ja sad više ne mogu izdržat. Ja kažem, Jakove, i on kaže, znam što ćeš mi reći. I kaže on, je, istina je, sve mi je bolje i bolje, bilo mi je odmah dobro čim smo se uhvatili posla, ali ne bi sa htio da ovo postane neko pravilo. A ja sam rekla, žao mi. Ovo se baš pokazalo kao dobra praksa. Mislim, radimo mi to dulje, ali što su oni stariji, onda oni lakše nas ulove. Ulove lakše pouku i onda je to puno, puno korisnije. Evo ovako smo napisali Lorici. Znači, trebalo nam malo vremena da ulovimo srž poruke, ove porculanske posude i pukotine, i pronađemo i aktivnu primjenu i odgovarajuće situacije u našoj obitelji. To je ono kad upalimo skener i sad onda gledamo gdje se to sve može primijeniti. Da, ja ću ti odnubati samo nešto što mi dolazi. Znači, pala priroda što je ugaoni kamen, napukne posudu duše i sad je curi onaj božanski duh koji bi trebao služiti da duša sazrije. I onda se ona omota oko svjetovnih stvari, primjera i života, uhvati neki drugi primjer. Mm. I onda ostane samo svjetovno, jer ovo iscurilo, duša nije sazrela. Nalazi zadovoljenje, povezan sve što će, nalazi zadovoljenje u stvarima koje nisu ni pravedne, ni česita. Izgubio si dijete. Tako da, to je u stvari klasičan nauk, samo je kroz sliku prikazan. Dobro? Ja mislim da se to se sigurno jednoj mjeri može primijeniti na društvo, kada dijete doma ne dobiva tu potrebnu ljubav, razumijevanje, i onda se on pronalazi to u društvu, pronalazi to drugima, a društvo kao takvo nudi kvalitetu. Jasno, mora se negdje uhvatiti, ono, negdje, to je u prirodi da se uhvati potreba. Negdje, da, dobro? Da, i samo malo. Kad smo uspjeli zahvatiti, ponovno je došlo puno dodatnog svjetla na pojedine situacije i gledanje na rješavanje problema iz božanske perspektive, koja problemu pristupa neprestano tražeći uzrok problema, nezadovoljavajući se polovičnim rješenjima koja za posljedicu neće imati promjenu dječjeg srca. I mi smo kroz ovaj tekst vidjeli da mi zapravo, ta jedna pukotina se nama jasno otkrila kod Pavla prije par nedjelja. To je baš to. I ovo kako je opisano tamo u ovome prvome dijelu, ti stvarno imaš taj osjećaj da ti ulijevaš, ali da to curi i da će zbog toga nekoga problema kojeg mi nismo mogli jasno onako locirati, na kraju sve to dobro iscuriti van. I s tim stalnim doljevanjem ti imaš osjećaj kao doljevaš, ali to ti dalje curi dole. Ili imaš osjećaj da ti to krpaš cijelo vrijeme, ali opet da stalno udara na isto mjesto. Ne prima se ljepenka, dobro? Da. Ima neko vrijeme da smo primijetili da naša obiteljska posuda negdje ima pukotinu, jer se to onda na cijelu obitelj odražava, odnosno da negdje gubimo taj dragocjeni sirup i da ga nije lako akumulirati unatoč svemu našem nastojanju. Ovo svjetlo kroz seminare nam jako pomaže da lociramo pukotine i da se fokusirano pozabavimo s njima.
Iako ne bi rekli da je uzrok pukotina kod nas u manjku majčinske ljubavi, sve jedno čitajući ovu privatnu poruku prepoznajemo pukotine i vidimo nužnost krpanja, no i zahtjevnijih pomicanja ugaonog kamena kako bi se smanjio pritisak na uvijek isto napuknuto mjesto. Jer mi smo isto sad, znači postoji to nešto u djetetu što je ukrivo, što je palo i to se na određeni način manifestira kroz njegovo ponašanje. I onda ti ideš rješavati tu jednu kroz jednu situaciju i riješiš ovu i za dva dana ti se to dogodi u situaciji drugoj u kojoj uopće to nisi mogao predvidjeti. To se nama sad dogodi. Znači gledamo situaciju kroz tjedan dana, jedan dan to izrazgovaraš, neću to više nikad, a njemu je sljedeći dan već druga stvar pala na pamet. I svaki drugi dan ti imaš novu situaciju koju moraš rješavati, dok mi nismo vidjeli da mi moramo napraviti ozbiljan zahvat u njegovoj volji koja uopće žudi tako nešto i onda se zapravo samo traži način ili priliku da se, da se van izrazi. Jasno. Samo malo. Svako od djece ima neke specifične elemente koji znaju opstruirati zajedničku sferu, što je ovo izvansko društvo samo još više potencira. Znači, vrijeme koje oni provode van kuće. Dosljednu i čvrstu podjednaku izmjenu između školskog poučavanja i poučavanja riječi Božje stvarno vidimo kao nužan red na kojem će se jedino moći nadograditi sve ostalo. I mene, kad si, ovaj uvodni dio, kad si počeo govoriti o ovoj, jel vi znate da je ovo knjiga nad knjigama, ja njima nikad nisam pristupala na taj način. Oni su u danu, ne da je nikad nisam rekla da je to knjiga na knjigama, nego da li mi stvarno u danu s njima se odnosimo na taj način, da je prvo ova knjiga, pa onda sve one druge školske knjige. Mm. I da je ovo najvažnija knjiga, knjiga koju treba najviše vremena posvetiti, a onda sve ovo ostalo, tako da me to baš štrecnulo i dodatno usmjerilo. Prije dvije nedjelje jasno je bila ukazana pukotina kod jednog djeteta, na svjetlu svega ovog osluškujemo, aktivno tražimo i već primjenjujemo načine kako da se posuda dodatno ispuni s tom nevinom dječjom ljubavi, ali stavi sigurnosni čep. Mislimo da je ovaj pristup s dnevnim vremenom za duhovnu i poduku iz riječi Božje odličan lijek za njihove duše i da će to staviti potrebnu zakrpu i lokot na njihova srca u kombinaciji s aktivnostima koje će odražavati njihove dužnosti prema Bogu, bližnjima i nama kao roditeljima. Eto, i to smo stvarno počeli raditi još sad prije dva tjedna i to se odmah vidi, odmah se vide promjene na tome. Znači, to mora, i onda se na to odlično nadovezuje ono, ja mislim da je to bilo 11. predavanje, kad si govorio o tome na koji način se zapravo djeca trenira u tim aktivnostima, ti ih vodiš do toga, dok aktivnost ne bude napravljena izvrsno. Jer... Ali postepeno ne opterećujući ih previše. I tražeći prilike u kojima će oni biti u navodnike uspješni i aktivnosti kojima oni prirodno naginju da bi ih mogli napraviti kako treba. Jer ja se isto nekako s vremenom usvojila taj nekakav princip gdje sam to čitala. Važno je da djeca sudjeluju i zapravo nema potrebe sad popravljati jer moraš razvijati ta njihov osjećaj da oni to ipak mogu napraviti. Ali ako ti ne ideš za njima i ne popravljaš ih i vodiš ih kroz to, ti ih ne vodiš do te izvrsnosti. A zahtijevamo, na kraju krajeva Isus od nas zahtijeva tu izvrsnost. Tako sam ja isto morala taj dan svić u sebi napraviti, kao neću ih ispravljati, jer s time ću im na neki način naštetiti. Kad bi ih vodila po toj izvrsnosti, to me onako kopkalo iznutra i onda mi je ovo došlo zapravo svjetlo ko tad već, ko oslobođenje, naravno, ako ja želim biti izvrsna. Ja se korigiram u odnosu na riječ Božju, a oni će se korigirati u odnosu na meni. Oni gledaju u tebe i kopiraju tebe, da. Mislim, ti im daješ normu. Znači, ako ti staviš normu tu, one ne znaju veću normu. Tako da... Da, imali smo situaciju isto sa Jakovom. Može ići tamo negdje, ali soba mora biti pospremljena. Ja pitan, je li pospremljena izvrsno? Je. Dođem ja gore, usmrlila sam, počeo brojati do 10 u sebi, vratim se gore, pošaljem ga gore, jako me molim te pospremi sobu da bude izvrsno, vrati se on dole nakon par minuta. Idem ja gore, opet ista stvar, tri puta tako. Ja sam ga posjela, sam rekla, ok, možda moj kriterij izvrsnoga i tvoj kriterij izvrsnoga nisu isti. Ovo ti je moj kriterij izvrsnoga. Ja sam zalako popis i onda sam napisala sve stvari koje moraju po redu biti napravljene. Koliko je tu bilo otpora. Znači ima komad papira i samo mora ići. Pospremiti stol.
izvadit tepih, zmazanu, zmazanu, knjige na policu. Znači, ne, on će to sam. Ja kažem, dobro, ti ćeš to sam, ali evo ja sam sad četvrti put već gore popela i to nije dobro, znači, ne ide ti. Ne, neću ja to napraviti. Molim te, jako, znači, jednostavna je uputa, imamo tu 8 točaka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, samo idi po redu, ide on preskakat. Ja kažem, Jakove, molim te. Znači, on je, ne znam, mislim, je prošlo sat vremena, ja sam rekla, ok, ako to ne bude tako napravljeno, i on, o čemu smo govorili, znači, jasna posljedica, danas stvarno nema treninga, žao mi što se moramo razgovarati na taj način, ali ja sam isprobala do sada svaki ljepši način, ja više ne znam, osim da ti kažem da ne ideš na trening. On je otišao gore, on je to napravio, 5, 6, 7, ja sam došla gore, to je bila soba kod da sam ja pospremila. Ali mi je bilo zanimljivo gledat koliko je prvo to s njima to ono dogovaranje, dobro je. Znači, mi njima isto, ovo što si ti rekao po primjeru, moramo pokazati što je to izvrsno i što mi to zahtijevamo od njih. I onda opet koliko, a što se može i na nas odrasle primijeniti, koliko otpora da jednostavno napraviš to što piše. Pa ja sam te to tamo, mi se pitali, misliš da ima podudarnost između toga i ljudi u zajednici? I one djelomične poslušnosti. Super. Da. Sigurno da ima koju sve. To je to. Dobro, volimo te Isuse. Je li to to? Je. Evo, to je to od nas za danas i za ovu misijsku obhodnju. Jednako Francek nešto ne misli u barfu, zadovoljno sjedi tu kao poglavica. Volimo te Isuse. Vi nam se slobodno javite i... Pitajte pitanje, ali ako imate neke nejasnoće, ili dajte svjedočanstvo, naravno. Hvala ti Isuse. Volim ti.